Sremski Srijem je tradicionalna manifestacija na kojoj se predstavljaju hrvatska kulturno-umjetnička društva koja deluju na prostoru Srijema. Održava se jednom godišnje, a praksa je da je svake godine drugo hrvatsko društvo domaćin. Evo, ove godine domaćin je ŠID, a evo, cilj je promovisanje kulture Hrvata sa područja Srema i afirmacija njihovog rada. Uključit će se u ovu manifestaciju hrvatska društva iz Sremske Mitrovice, Rume, Golubinaca, dva udruženja iz Zemuna, Petrovaradina i Surčina i naravno mi kao domaćini. Program je doista raznolik zato što se udruženja bave različitim djelatnostima, ali evo bit će najviše nekako tamburaške muzike jer je to tradicija Srema.